Bog svima, evo nas u još jednom podcastu Niš Konkretno. Ja sam vaš voditelj Antonio, s nama je danas uh, gost Matija Piljak. Dobar dan Matija. Dobar dan, pozdrav. Uh, Matija je, je voditelj tvrtke za razvoj uh, mobilnih igara Magic. Uh, yeah. Tako je. Tvrtka Tako je, je. Uh, prije ste radili u Nanobitu, 9 godina, a sad radite u Magicu. Tako je, tako je. Ako je. I znači radite na razvoju mo mobilnih igara. Tako je. Tako I je. što je nekak najzanimljivije naj, naj u tom poslu, što nosi naj, najveći, najveću radost u zbuđenju. Uh, teško pitanje. E, najzanimljivije je da se radi o igrama. Znači hmm. razvijaju se igra, to je nekak svim nama mladima od početka. bar većini mladih od početka su igre dosta zanimljive, tako da evo to je naj, najveći žar. najzanimivije, a ostalo je na toj poziciji voditelja študija, e, radite sa svime in sa svačime od e, art koncepta, muzikalnih koncepta, osmišljene narativa, koordinacije timov, e, pobušanja igre, marketinga. Znači, baš je dinamičen, zelo dinamičen proces. Znači, bavite se s vsemi temi deli, pa malo nekako. E, tako je, tako je. Hvala lepo. E, nama, ki Konzumiramo tu igru, nam je vrlo lagano samo preuzeti s mobitela igrat, ali koliko je truda iza toga uloženo da mi samo jednim klikom možemo instalirati igricu? E, jako puno. E, od početka, znači, te se sad najviše igara, mobilnih igara preuzima sa platforma Google Play Store i iOS na Apple, oni imaju dosta uređene te platforme, tako da je sa njihove strane danas puno jednostavnije podati igricu na njihovu platformu i napraviti ju dostupnom za cijeli svijet. Ali je s druge strane puno truda uloženo da neka igra bude spremna za podne na storove i da bude složena dobro, znači da ju ljudi žele konzumirati i žele igrati. Hmm, što se uključuje u, u razvoj igre od same ideje do Kakšni so procesi? E, proces, proces razvoja igre se, znači ima, ima razlike med mobilnimi igrami in igrami, ki so zapisive, ki se imenujejo posešene, a nekako vsaka igra počinje od te ideje, od ideje, što se planira narediti v igri, što bi bil glavna bit te igre. E, in to je neki začetek. Nakon toga ide formiranje ideje, kad se formira ideja. ide gledanje kako bi se ta ideja mogla izbaciti van, koje bi tehnologije mogli koristiti, koje bi opće sustave za komunikaciju između timova, između ljudi unutar timova mogli koristiti, kako da posložimo razvoj, da li će to biti neki linearan razvoj, da li će to biti razvoj, da li će se koristiti neke agone metode razvoja. Znači sve to u biti treba na početku definirati i nakon toga se dolazi do neke faze produkcije igre. Kad se igra počinje proizvoditi, počinje se raditi, u tom dijelu su već svi procesi definirani, sve tehnologije su definirane koje ćemo koristiti. Uh, nakon toga je jednostavno rečeno izrada igre koja može trajati između tri mjeseca i dvije godine, sad ovisi o kompleksnosti mm. igre. Uh, I onda se ona publisha na, na neke od tih storeva i nakon toga ide održavanje igre, znači redovno izbacivanje updata uh, i općenito održavanje igre kako bi ona ostala zanimljiva igračima. To je specifično sad baš za mobilni dio igre. Aha, okay. Uh, samu ideju igre, to vi kao voditelj dajete ili bilo tko može dati ideju za igru? Uh, može bilo tko dati, znači cijeli tim sudjeluje su u ideji za igre, može bilo tko dati ideju za igru. Uh, ja bih rekao da je to jedan od kritičnih dijelova razvoja zato ideja mora biti dosta dobra i to ne smije biti uh, isforsirano na brzinu i mora cijeli tim koji radi na toj igri biti on board sa tom idejom, tako da svi mogu dati ono najbolje od sebe, ono baš što bi željeli uh -huh. imati u toj igri. A koliko su mobilne igre popularne u Hrvatskoj? A, popularne su. Mislim, popularne su u cijelom svijetu. Ono što je razlika između Hrvatske i nekih drugih većih tržišta, A, u Hrvatskoj nije još došla praksa da se mobilne igre plaćaju. Mm. Večina, večina gara, enih mobilnih iger so free to play, a imajo in ne poproče se, odnosno monetizacija se radi kroz manj mikrotransakcijo v tej igri. V mm. uh, Hrvatski, znači razlika između Hrvatske in nekih glavnih večjih tržnica je v tome, da Hrvatska večinoma ni baš dobro monetizirana v mobilnih igrah, čeprav mm. bi rekel, da se to isto menja v zadnje vrijeme. No, a, znači, znači, neki pozitivni napredek v tom ima. Absolutno, absolutno. Hvala okay, lepa. Uh, Koliko je go je godišnja zarada tih uh, gaming uh, igara za mobitele, jel, jel smo čuli da je zapravo veća od glumačke i, i glazbene industrije zajedno. Uh, je, mobune igre su od otprilike 2 i -20, dvije i znači od pojave smartfonova. Uh, su dobili jako veliki uzeti, jako su jako su zastupljene i svake godine sve veći i veći i veći dio tržišta preuzimaju baš mobune igre. Kad govorimo o zabavnoj industriji, znači trenutno mislim da je mob, da je industrija mobunih igara uh, najveća od svih zabavnih industrija, dok mobune igre zauzima koji je 60, 65% profita unutar mobunih igara naprama ostalih igara koje postoje. Ok, to, mogu reći da je fascinantno. Uh, Iza stvaranja tih mobilnih igara nalazi se, prepustavljam, puno i, pro i programiranja i tak nekih više tehničkih stvari, ali u svakoj igri se nalazi puno i dizajna i same neke priče, Koliko, i onda tu ulazi priču neki oblik i, i umjetnosti. Koliko onda, da li bi vi definirali umjet, gaming taj igre, d umjetnički definirali isto kao možda neko pisanje ili slikanje ili st pisanje glazbe ili tako nešto? Pa definitivno ima sličnosti, ima, jer znači ljudi koji radi na igrama, konkretno evo sad za pisanje glazbe, znači ljudi koji nam pišu glazbu za igru koju rade, oni su, on, oni su u biti glazbenici, oni su mitici, mm -hmm. samo što radi sad za neku određenu svrhu da bi to napravili za igru. Također se odnosi i na artiste, um, na dizajn UX, UI, znači rekao bih skoro pa na sve osim na developere koji baš pišu kod, iako i to je neka vrsta umjetnosti, ako se no. mene pita, <laughs> tako da. <laughs> da treba i s tim znati. Um, kod tog umjetničkog dijela, kod gaminga, što se kod umjetnosti u gamingu može naći, a da se ne može naći kod drugih oblika umjetnosti koji su već prije zabilježeni, poput već sad spomenutih pisanja glazbe, slikanja, pisanja neke priče ili tako nešto? pa što se može naći u gamingu, a ne u drugim pa rekao bi da gaming je u biti u gamingu se dešava da je sklop više vrsta umjetnosti u jedno mjesto u mm -hmm. igru i glavni cilj igre je većina igara glavni cilj većine igara je da budu zabavne da, da donesu sretnu emociju kod korisnika koji na kraju igra tu igru tako mm -hmm. da dakle, evo rekao bi da je to da je u biti u gamingu je sklop više više umjetnosti u jednu u jedan produkt jednu igru mm -hmm. Uh, Smatrate li da kvaliteta neke igre, bo uh, odvisno od umetniškom produktu, isto? Absolutno, mm. absolutno, ker, znači, v igri, uh, kadar se radi o igri, igro je bitno, bitno je paziti na detalje. jer znači mi koji konzumiramo igru korisnici igre, e, nama su bitni detalje, mi smo uzeli igru, preuzeo preuzeli igru i počeo igrati da se zabavimo da nam bude super iskustvo. E, u tom super iskustvu je drugačije kad koristi nešto iz zabave i zato što, što želite koristiti svojom voljom i kad koristi nešto iz potrebe. Zbog toga mislim da u igri baš treba biti jako sve ispolirano. Znači igra treba biti ispolirana, a to se odnosi također i na umjetnost, e, odnosno na art, grafike i sve ostalo treba to biti odrađeno u biti super. Dobro, e, kod umjetnosti općenje, to je poznato da ona stvara neke emocije. To najviše možda možemo doživjeti kod glazbe, ali kod općenito umjetnosti. E, pošto smo sad već zaključili iz ovog razgovora da je gaming je neki oblik umjetnosti, koje onda emocije stvara gaming kao umjetnost? E, ja bih rekao sreću. Hrvati, <laughs> sreča je največja emocija v bistvu, ki jo želimo donesti uporabnikom, čeprav igre so različne, kad so one prvi put zaživele, znači, ajmo reči osemdeseta, odnosno mobilne igre, ne mobilne, nego uh, računalne igre, kad so mm. zaživele, one so puno drugačne od prije, nego što so sada. Uh, Nekatere so to bile, baš one igre, igre, ki so bile Uh, ne znam, Pac-Man i prve igre koje su da. postojale. Oni su skroz drugačije od današnjih igara. A to bi rekao da se razvojem tehnologije u biti došlo do toga da se može sa igrama više tog postići i doniti različite emocije. Uh, tako, rekao bi da većina igra želi postići kao sreću krajni faktor, ali ima i drugih igra koje više uh, tjeraju ljude da propitkuju neke stavove i neke druge, druge grane života. I ha, koje pobuđuju. možda bi igrice poput Call of duty koje su ratne ili koje tako davaju neku emociju kako bi to bilo ili čak storyline priče poput GTA na primjer možda kad završava priča pa svačete zapravo kroz što je lik s kojim smo igrali i sve proživio zapravo tako nešto ok da, apsolutno okay. uh, kako se spisateljski dio uh, igre uh, kako se spisiteljski dio stvaralaštva održava kroz stvaranje igara ili ili se ja uglavnom ide usmeno ili je to kako kad radimo film, prvo trebamo napraviti scenarij ili kako se... rekao bih da je jako slično kao u biti kad se radi film. E, znači osobito, evo povijesti sam radio na par igara koje su baš narativne. E, I postoji cijeli proces u biti od ajmo reći da je skoro pa kako kad se dobije ideja za igru, tako se dobiva ideja za novu priču koja bi se radila unutar igre. Mm. Uh, prvo se napravi neki outline, sa tim se onda uh, goja da li je to u redu, nije u redu i ide se izrada narativa za tu igru. Uh, s time da se svaki, svaki narativ koji se znači napravi, koji se producira, uh, on treba proći neke faze odobravanja i neke faze da li će on pasati u tu igru. Uh, i također mjerimo da li, kad ga izbacimo jedan puta van, mjerimo da li je to u redu, da li ljudi uživaju u konzumaciji tog narativa ili ne, te ga nakon toga dalje šepamo, oblikujemo. Mm -hmm. Ok, ok. Uh, da se vratim opet malo na ovaj, na vizualni dio. Uh, da li ovaj, dizajneri ili kogod ne radimo dele za likove, za pozadinu u igrici, za prostor, se koristi nekim izrazima poput primjer barok Renesansa da oni zaključe zajednički kako bi nešto izgledalo u, u Igrici tak neke povijesne starije termine što se tiče umjetnosti. E, rekao bi da da. U povijesti u svojem, u svojem djelovanju E, nismo koristili te termine, ali samo zbog toga jer smo imali svoj određeni, određeni stil e, koji smo pratili. Htjeli smo da nam igra bude dosljedna i da je, u biti imamo više igara da budu u istom stilu rađene mm. i u tom trenutku nismo koristili takve izraze. Ali da, ima ima puno igara koje su biti osvajene na neke druge stilove koje su inspirirani drugim stilovima osobito iz povijesti. Ok, znači jel onda gaming umjetnici proučavaju tu neku povijest ili koliko znaju, znaju ili... Uh, proučavaju, proučavaju, čak bi rekao, evo, uh, artisti koji sad nije vezano s artisti koji recimo rade na crtanju likova, uh, oni jako proučavaju ljudsku anatomiju. Uh -huh. Zbog toga im je znanje ljudske anatomije, bitno da znaju kako da dobro u likove, u kojim pozama da ih dobro nacrtaju i da dobro tu, da uvjerljivo prenesu. Kako kretnja likova i... Tako je, tako je, kretnja, animacije i sve ostalo. Okay. dobro. A za tak neke ideje, stvari, bilo da je storyline, bilo da je izgled tih likova ili općenito ideje, je potrebna inspiracija koja kod umjetnika nije da dođe u točno neki sat, nego kad te lupi, lupi uglavnom. A stvar je kod, pošto je riječ o tvrci, nekim klijentima i prepostavljam nekim rokovima je isto, kako, kako se to balansira, ono, jer da ima neki rok a opet trebate lupiti katat neke ideja kako se balansirate neke dvije stvari koje se ne komplementiraju toliko e, u mobunim igrama bi čak rekao da je to dosta lagano e, odnosno to sad ima sad tu šira priča iza svega toga hmm. kada radite mobunu igru ovisi o tome da imate pabušera znači nekog tko izdaje igru umjesto vas i nemate odnosno vi ste kao firma sam pabušer i vi sami izdajete igru hmm. Ako ste vi kao firma publisher vi sami izdajete igru, tu rokovi baš nisu bitni, odnosno treba se izdavati, update igre tako da se igra održava živom i da bude zanimljiva u publici, ali ne postoji rok, znači ako mi ne možemo producirati u tjedan dana nešto što bi želio i zbog toga nemamo inspiracije, mi možemo lagano počekati sljedeći dan. Mm. Uh, ono što hoću reći da je inspiracija je jako bitno i jako računamo na taj faktor, osobito u gamingu, da treba biti inspiracija svakog svakog member, svakog uh, člana tima. Uh, mora biti inspiriran da bi napravio da bi mogao dati najbolje od sebe. I baš ti, ajmo reći, u abavo i rokovi nam pomažu u tome da možemo to postići. Mm, ok, ok. Uh, taj dio. Uh, kako je obrazovanje važno, točnije nužno da bi se stekla pozicija na kojoj vi radite? Ili, nekak, ili bilo koja pozicija s kojom va, vaših kolega, tako nešto? Uh, konkretno za, evo jaz sad vodim študija, pred tega sem bil uh, game producent uh -huh a uh, imam tehnični background za sebe, znači jaz sem bil uh, mrežaš po, po struci, uh, ki ga nisem uporabljal za zadnjih petnajst let, odkdaj delam <laughs> v gamingu. Uh, Rekel bi, da je tu izobrazovanje ne toliko bitno, koliko je bitno sama želja tega človeka, kaj želi raditi, v katerem smjeru se želi bicati. Mm -hmm. Zbog tega, ker je osebito danes v doba interneta, ko so absolutno vse informacije dostopne na internetu, uh, vsak človek, vsak pojedinac, lahko sam sebe šejpati, oblikovati in gurati v smer, v katerem želi iti. Uh, i nakon toga vidjeti konkretno za game producenta recimo uh, ima producenta koji su došli iz uh, arhitekture koji su prebili arhitekti, ima producenta koji su prebili medicinari, ima producenta koji su bili developeri, ima baš onih koji su radili, koji su bili artisti ili koji su bili nešto sasvim treće. Uh -huh. znači, ko, znači, znači to neko obrazovanje ima ulogu, ali veću ulogu igra želimo i motivacija za rad. Apsolutno, apsolutno. I Taka. znači ako se nešto ne zna, jel li uh, rad u toj firmi neka dobra škola kako bi se to radilo? Uh, je, je, je. Mislim sad to ovisi od firme do, firme do firme, ali apsolutno da, firma i cijeli tim u biti pomaže u oblikovanju tog jednog pojedinca koji želi ići u tom smjeru. Aha. I koliko bi jednom prosječnom pojedincu, koliko je možda vama trebalo da se re, u gamingu baš razvijete ko... Uh, daj, budem ponovio pitanje. Uh, koliko je jednom prosječnoj osobi ili vama samima trebalo da se razvijete kao jedan game artist ili producent? Uh, meni je trebalo otprilike 5 godina da radim unutar firme koja se bavi gamingom da bi došao, da bi, uh, da bi osvijestio da želim biti producent i da bi uspio doći do te pozicije da budem producent. Uh, koliko je, je naporan posao gaming producenta? Uh, zanimljivo pitanje. Uh -huh. uh, ovisi iz dana u dan, ovisi iz dana u dan, to isto baš ovisi o rokovima svemu. Ima dana kad je super, kad je baš predivno, kad je uh, znači je svijeće oko tebe. Znači uh -huh. uh -huh. uh, game, kompjuter se ne kreša, svi dolaze na vrijeme, ništa, Absolutno, internet radi, to. internet radi nema nikakvih problema, svi znaju uh -huh. što treba raditi, sve je usklađeno superi. A ima jednostavno dana kad sve ide, svako uče u svojem smjeru, ne samo od ljudi, nego i od tehnologije, kompjuter se kreša, internet ne radi, <laughs> e, tako da visi iz dana u dan. E, a na poziciji je bitno biti da game producenta e, ili voditelja, voditelja razvoja, voditelja studija, e, ponekad u biti mi ne možemo praviti sa svojim vremenom. Ima dana kad moramo raditi po 10-15 sati na dan, kad su takve prilike, kad su na takvi rokovi, a ima dana kad možemo odraditi 4 sata na dan i kad je sve u biti tip to posloženo. Mhm. Onda da, on, znači, znači vrlo, vrlo je dinamično uh, vrijeme rada. Apsolutno, apsolutno. Okay. Znači ne, ne možemo računati na to onda ono, 9 do 5, nego je uvijek nešto drukčije pomalo. Tako je, tako da. je. Jel ovisi to od, od dobu godine zapravo, ono, tipa da se da više posla možda za vrijeme ljeta kada su klinti slobodni ili je to, da, ili je skroz nasumično? E, ovisi, ovisi od dobu godine, definitivno. Najviše je posao, ka, kad se to spomenuo, najviše je posao biti oko Božića i Nove godine. Hm. E, Osobito u mobilnom gamingu, zbog toga jer to je u biti najveći dio kad je većina ljudi slobodna. Uh, Vani nije baš prejedno vrijeme pa da možemo izaći van igrece. Uh, I sljedeće što većina ljudi onda radi u biti, koristimo mobitele da bi igrao igre. Uh, znači da mi se oko tog razoblja trudimo najviše igara, uh, najviše update i najbolje feature izbaciti van, tako da budemo zanimljivi na tržištu. Okej. Okay. Um, vi kao producent, tojest voditelj, Uh, da li su vam važnije neke onda uh, komunikacijske vještine ili neke tehničke vještine? Uh, rekao bi da su komunikacijske puno važnije od tehnički. Tehnički su good to, good to know, dobro ih je imati uh, i to pomaže vojitelju studija uh, da, može, da može puno lakše se sporazumjeti sa developerima i backendašima i sa kime god treba oko nekog načina rada kako nešto napraviti i puno je vaša komunikacija. Uh, ali komunikacijske vještine su biti potrebne za komunikaciju sa cijelim timom. Uh, jer tim nisu samo programeri, tim su i uh, od, znači artisti koji crtaju, uh, glazbenici, uh, narativni pisci uh, UI, UX dizajneri. Uh, tako da je tu biti komunikacija, komunikacijske vještine su puno bitnije. Hmm. Okay. Uh, koje su neke najpoznatije igre koje ste vi, na kojima ste vi radili, neke koje biste istaknuli da su naj, najbolje ili najpopularnije? E sad neke, teško je, teško je to reći. Uh, evo neke od kojih sam radio je, znači igra je namijenjena za žensku populaciju. Mm -hmm. uh, to je dok sam bio u nadu, bitu igra se zove Hollywood Story. Uh, to mi je evo nekak, neka draža igra zbog toga je to igra koja je već stara 5-6 godina rekao bi. Uh, še vedno je aktualno, še vedno se odrežava, mm. še vedno se reina njo, še vedno je, znači, live. To mi je mm. neka, neka od dražjih igara. Nekatere, ki so baš v mojem srcu drage, na žalost nikoli niso zaživele, nikoli niso no. uh, v biti bile aktivne na storu, odnosno niso bile, ajmo reči, financijski uspešne. No. Uh, sad jih čak niti ne more niti za preuzeti, videti. To je neka field commander uh, sezvala igrica. O čem se radi? Uh, ona je bila više strategija, uh, više strategija, nešto slično kao Quash of Queens, rekao bi. A onda znači je više za muške dok je ova za ženske uspjela. <laughs> <laughs> da, ajmo, ajmo to tako reći, da, da. A, <laughs> uh, znači nešto tipa Clash of Clans, tako nešto. Tako je, tako je, da. Onda, tako je, da onda, ne, to su zanimljive igre, meni isto je bila <laughs> ono, Clash of Clans. Da, so mislim to, bile. to više privlači nas kao mušku populaciju, A, rekao da, da, da. Da, da je. Da, znači, onda je stvar s igrama, neke zažive, neke se naprave, ne zažive ono i se makne s App Store i općenito platformi. A, tako je, tako je. Mislim, odnosno, I, I, to je normalno za gaming industriju. Je, je, Aha, je. znači, to je neki ko prirodni tok. Par tako loših, pa dobra, opet par loših, pa, pa više dobrih možda ili... Da, da. Mislim, ono što je fora da niko ne može, mi, kad mi krećemo u izradu nove igre, uh, mi isto ne možemo reći da će ta igra uspjeti ili neće. Mm -hmm. uh, omjer studija, studija koje radimo obune igare, od prilike 30% igara koje izdaju uspiju, financijski uspiju i 30% igara se uh, održavaju. A sad govorimo o studijima koji su znači, ogromni studiji, koji su svjetski studiji koji rade igre, znači oni ne mogu znati naprijed da li će igra uspjeti na store ili ne. I onda se u biti radi prati se vizija i nakon toga nakon poboljšanja, se vidi da li to ide u dobrom smjeru ili ne. Hmm. Uh, kako zapravo igrica zaradi ako je, ako je besplatna, od, od kuda se, se dobi neki financijski prihod? Uh, rekao bi da su dva glavna načina monetizacije igrice mobilnih igara. Uh, prvi način je reklame. Uh, sigurno, sigurno znaš o reklama. Mislim, svaka uh -huh. mogu na igre je sad prepuna reklama. Uh -huh. uh, dok je drugi način i ne purchase. Znači, te mikrotransakcije unutar igre koje u biti nose prihod za krajnjim developeru. koji je ha, to je, igra. na primjer, kao ako želim kupiti više novčića u igrici, trebam dati prave novce, na primjer. Tako je, tako okay, je, tako okay. je. Uh, dobro. Uh, kako je, koliko je u Hrvatskoj razvijena ta vaša grana? kao gaming producenta ali pa na splošno samo mobilne gaming industrije? Uh, vse več in več. Uh, stvarno, evo, v zadnjih par g. se vidi veliki napreci uh, na splošno gaminga v Hrvatski in to postaja vse zastopljenija grana. Uh, ima vse več konference v Hrvatski, ki so na to temo. Evo, ena od poznatih, ki se je že četrti zadnjih pet g. rekel bi je Bribud konferenca o Dubrovniku, ki je bila, sad, pred nekaj meseca, mesec dana. Uh, I da, evo sve, sve više i više zasupljen zastupljen gaming i mobilni gaming u Hrvatskoj i sve više ljudi se počinje baviti tim poslom. A je li ta industrija razvijena samo polako po većim gradovima, tipa Zagreb, Split, Rijeka ili ima u manje naseljenim dijelovima isto? Uh -huh. A, na to ne znam, ne znam, ne znam odgovor kako je trenutno sad stanje, ali s obzirom na, evo jedna dobra stvar koju nam je pandemija donijela je remote rad. Tako? tako da, je ena dobra stvar, ki nam je pandemija, korona donjela, je, da imamo trat, tako da lahko delamo od doma. O, od doma okay. tako, je, tako, je. E, tako da, rekel bi, da čak s vremenom vokacija, osebito v gamingu, vokacija, baš ne bo, vokacija od radnika ne bo toliko mm. uh, bitna, tako da se bo moč v bistvu delati, evo, sa bilo kojeg od vokacije. Ok, zanimivo. Znači, to je struka, ki dovoljuje, da se radi od doma, tojest omogoča Tako se sve ono imaš kompjuter, možeš raditi. tako je, tako to. je. Evo trenutno sad ja kako radim, radim i za jednu vanjsku firmu, uh, kao voditelj studija Magic, uh, i radimo doma. Ba, zaposlenici firme su po cijelom svijetu. Uh, tipa artisti su na Filipinima, uh, je ja u Americi, par developera u Brazilu, par je u Europi. Uh, raštrkani smo po cijelom svijetu i ono što je zanimljivo mi se kao tim nikad nismo vidjeli i nikad nismo bili na istom da, mjestu ali ste postigli toliko toga zajedno a da da što da. je fascinantno nikad da, mogu razumjeti uh, da, da li zna uh, pošto ste tako odaljeni kilometrima i kilometrima da li zna to uh, naškoditi komunikaciji nekoj uh, apsolutno, apsolutno. Uh, komunikacija preko Zuma ili bilo kojih drugih uh, alata je super i služi svrsi, ali kad je riječ o brainstormingu, o nekom razmišljanju, mm. uh, puno je bolje kad se to odrađuje u živo zbog toga jer mm, ponekad je potrebno, na primjer, vi ste sad na Zoom callu sa ekipom iz Amerike, uh, Brazila i Australije, mm. uh, ja sam iz Evrope, iz Hrvatske i tu postoji delay u komunikaciji. Uh, i, a kod brainstorminga je bitno da se ponekad ja mogu hukati da, da se mogu zakačiti na nešto što je neko drugi rekao, da mogu to dalje malo možda elaborirati, mm. da neko drugi može uvetiti meni u riječi, da možemo uh, imati, ajmo reći, produktivan games, uh, brainstorming session. A to je malo otežano u online komunikaciji. Ono što mi sad radimo u trenutnoj firmi je svakih mjeseci i pol do dva mjeseca se nađemo u nekom gradu, većinom to cijenimo da bude unutar Europe jer nam je jeftinije, <laughs> nađemo se u nekom gradu i onda je, imamo dva, tri dana koji su sam rezervirani samo na brainstormanje i na razmišljanje o daljnjem smjeru igre, mm. produkta na kojem radimo. Dobro, meni iskreno zanima kako se vremenskim zonama to posložite, jer su velike razlike od Amerike, Europe pa do Filipina. <laughs> uh, je, je, ogromne su razlike i to je jako dobro pitanje. Uh, nama je, meni je, nama je cilj da pretvorimo tu razliku u, u plus, iz minusa do, da to pretvorimo u plus. Uh, znači, priprema organizacija rada čim se bolje i bolje pripremimo, bolje organiziramo rad, uh, organiziramo procese, te vremenske zove nam mogu ići u plus, zbog toga jer, na primjer, jedan developer u Europi čeka neki dizajn da mu se složi od artista. Artist je u Australiji, znači da će se artist probuditi, napravit će cijeli dizajn i on će već biti gotov sa svojim radnim a, danom. A vi I onda ćete se probuditi, a sve je gotovo. Tako je, tako. A onda, onda, onda to se bude plus. Vlupa, da, da. onda je to zapravo neki benefit, ne nužno minus. Tako je, tako, ali, tako je. Kad, ali ako se desi da svi zajedno trebate biti odjednom na nekom zoomu, kako kak onda? Jel onda sam pričate u četiri ujutro ili? A, to je problem. Većinom a, uvijek nađemo neko žrtutno janje koje, a, koje mora biti budno u ponoć ili u četiri jutro. A, dobra stvar kod nas u Europi je da smo mi, ajmo reći, in the middle, u sredini, tako da za nas je, za mene konkretno, uvijek dobro vrijeme. A, hvala vam svima što ste gledali ovu epizodu Niš konkretno. Ja sam vaš voditelj Antonio Jakus, a, iza kamera su Leonardo, Fran, Ivan i za zvukom je Luka. Ovo je zadnja epizoda koju, ćemo četvrta, koju će Četvrtaši voditi, dalje će voditi treći razred i nadamo se da ćete s njima imati još mnoge zanimljive epizode.